Pa ja ću vam ponoviti ono što sam rekao kad sam imenovan na dužnost ministra. To je da sa obnovom zgrada javne namjene, mislim da ne da sam zadovoljan, nego mogu podijeliti ocjenu komisije, Europske komisije, koja je rekla da je Hrvatska izvrstan primjer energetske, odnosno postpotresne obnove zgrada javne namjene koji su financirane bilo iz Fonda solidarnosti, bilo iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. I mislim da smo tu pokazali jako puno, da smo odbili provoditi obnovu povratom u prijašnje stanje, da smo se odlučili na visoke standarde protupotresne obnove kroz konstrukcijsku obnovu, kao što ste vidjeli i ovu zgradu, kao što vidite u stvari i zgradu koja je nasuprot nas, zgradu HAZU-a. Dakle, radimo obnovu koja će u mehaničkom, u statičkom smislu ove zgrade učvrstiti da budu puno bolje, kvalitetnije, mehanički otpornije i stabilnije nego što su bili u trenutku potresa. I zato smo, čini mi se, kao država i administracija i operativa, stručnjaci i znanost koja je bila uključena, rekao bih, itekako kvalitetno položili ispit. Što se tiče obnove privatnih kuća, tu sam tada rekao da nam slijedi još jedan dodatan iskorak i stoga smo promijenili zakon. Promijenili smo zakon, da čuli ste i od gospođe malo prije, i svih naših surađana koji sada prolaze kroz obnovu, da je taj zakon značajno ubrzao. Ja mislim da sa podacima, da u ovom trenutku je 1600 gradilišta otvoreno, bilo na području Banovine, odnosno Sisačko-moslovačke županije, i na području grada Zagreba, Krapinsko-zagorske županije, pa dijelom i Zagrebačke, da smo dosegnuli željeni tempo obnove i teško brže i više od toga se u ovom trenutku može, s obzirom i na ograničene ili određene kapacitete građevinske operative u Hrvatskoj i s obzirom na činjenicu da su ovo zahtjevni radovi koji se provode u hrvatskom glavnom gradu. Ja mislim da prolazeći kroz glavni grad i sami vidite koliko je skela na zgradama, koliko je u tom smislu promet i u gradu otežan, koliko je doista aktivnosti na obnovi grada, ali i na obnovi Sisačko-moslavačke županije. Dakle, svakako da se može bolje, ja sam toga svjestan, uvijek se može bolje, ali mislim da sa aktivnostima koje provodi država u tom i resorno ministarstvo, da smo dosegnuli granicu koja može, rekao bih, zadovoljiti naše građane kad je u pitanju sustizanje same obnove. Jasno da će, dok se zadnji objekt ne dovrši, dok se zadnja kuća ne izgradi i obnovi, da će uvijek biti nezadovoljnih. Ja pozivam naše sugrađane na još malo strpljenja i ono što možemo, radimo svakodnevno, a ja mislim da to i sami građani, kao što ste vidjeli, shvaćaju da je posao veliki, obnova je velika, ogroman broj zgrada, 35 000 smo zahtjeva dobili, samo smo u prosincu prošle godine, kada se završavao rok, isticao rok za podnošenje prijava, dobili smo gotovo 6 000 novih zahtjeva, za koje nismo ni znali da ćemo ih dobiti. I sada upravo rješavamo te zahtjeve kako bismo mogli predstaviti taj dinamički plan. Ja sam imao namjeru predstaviti kroz veljaču dinamički plan, ne sluteći da će nas zapljusnuti gotovo 6 000 novih zahtjeva. I sad mi te zahtjeve moramo obraditi, moramo ih riješiti, da vidimo koliko je tih zahtjeva doista ima upravo na obnovu. Brojni su zahtjevi u kojima uopće nema niti adrese na koju se zgradu ili kuću ta obnova odnosi. Tako da je to jedna procedura koju moramo utvrditi kako bi znali koliko je zamjenskih kuća, eventualno još može biti jako ih nema puno, koliko je konstrukcijskih obnova koje su najkompleksnije, kao što su ova ili njoj slične, ova na što smo imali u trgu. I onda ćemo moći reći kada će obnova biti završena, ali ono što mogu reći to je da sam zadovoljan koliko smo napravili i koliko se u ovom trenutku gradilišta na području zakačenog potresom na ulicu.